Gospodin s vama. Početak svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U početku bijaše riječ, i riječ bijaše kod Boga, i riječ bijaše Bog. Ona bijaše u početku kod Boga. Sve postade po njoj i bez nje ne postade ništa. Svemu što postade, u njoj bijaše život, i život bijaše ljudima svjetlo, i svjetlo u tami svjetli, i tama ga ne obuze. Bi čovjek poslan od Boga, ime mu Ivan. On dođe kao svjedok da posvjedoči za svjetlo, da svi vjeruju po njemu. Ne bijaše on svjetlo, nego da posvjedoči za svjetlo. Svjetlo istinsko, koje prosvjetljuje svakog čovjeka, dođe na svijet, bijaše na svijetu, i svijet po njemu posta, i svijet ga ne upozna. Svojima dođe, i njegovi ga ne primiše, a onima koji ga primiše podade moć da postanu djeca Božija. Onima koji vjeruju u njegovo ime, koji su rođeni ne od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževlje, nego od Boga. I riječ tijelom postade i nastani se među nama i vidje smo slavu njegovu, slavu koju ima kao jedinorođenac od Oca, pun milosti i istine. Ivan svjedoči za njega, viče, to je onaj o kojem rekoh, koji za mnom dolazi i preda mnom je, jer bijaše prije mene. Doista, od punine njegove svi mi primismo, i to milost na milost. U istinu, zakon bijaše dan po Mojsiju, a milost i istina nasta po Isusu Kristu. Boga nitko nikada ne vidje, jedinorođenac Bog, koji je u krilu očevu, on ga obznani. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, svaki doček nove godine ispunjen je mnoštvom dobrih želja. I jedna rečenica se tako često ponavlja u današnjem danu, posebice u večeri, neka godina postojeća bude zamijenjena boljom novom. Kako se stvara ta nova godina, bolja godina? Što je potrebno učiniti da bi postojeće bilo zamijenjeno boljim? Možemo to pokušati molitvom. Molitvom svemogućem Bogu i svima svetima, moleći za obilje milosti, kako bi se ostvarilo poboljšanje postojećeg stanja. Možemo zamoliti pomoć dobrih ljudi da se te želje ostvare, a možemo učiniti i sami. I jedno, i drugo, i treće, vjerujemo kao vjernici, pokreće se Božjom ljubavlju. A Božja ljubav ne ovisi samo o našoj molbi, našem zahtjevu, našoj želji i potrebi. Božja ljubav prvenstveno polazi od sebe, želi da nama, svima nama, bude dobro, bude bolje. Zašto onda, to se isto pitanje često ponavlja, zašto ako vjerujemo da je Bog dobar, postoji toliko slabosti u svijetu, toliko slabosti oko nas, nešto što možda najmanje spominjemo, toliko slabosti u nama samima? Zato što se toj ljubavi ne okrećemo otvorena srca, spremni na suradnju. Upravo u onolikoj mjeri koliko s Bogom surađujemo, ta Božja ljubav bolje se očituje i nama,
i oko nas. Upravo u tom smjeru mi kao vjernici koji i večeras okupljeni želimo Bogu zahvaliti za obilje dobra koje smo u ovoj protekloj godini proživjeli, ali isto tako se Bogu i bližnjemu ispričati za obilje, budemo iskreni, lošega, po kojem se to dobro usporavalo, nekad i poništavalo. Mi vjernici trebamo shvatiti da Bog zbilja se bolje očituje u onolikoj mjeri koliko se mi ljudi Bogu okrećemo i s Bogom surađujemo. I zato nije potrebno samo moliti, koliko je god molitva potrebna. Zato je potrebno na sebi i oko sebe raditi. Promisliti za niz svojih riječi, misli, djela. Jesu li zbilja za Božje dobro i ljudsko dobro? I kada god primijetimo da nešto nije dobro, to treba zaustaviti, spriječiti, promijeniti onim dobrim, Božjim, blagoslovljenim svetim. Bog se zbilja, brate i sestro, u našim riječima objavljuje. Bog se u našim djelima vidi. Bog se u našem stavu prepoznaje. I upravo zahvaljujući, ponavljam, Bogu za obilje dobra, zbilja otvorimo svoje srce, svoje ruke i s Bogom zakoračimo u sljedeću godinu za 6 sati i ne samo čekati taj famozni trenutak ponoći, nego već sada od ovog misnog slavlja stvarajmo ozračje u kojem smo itekako svjesni da moja i tvoja riječ, moja i tvoja misao, moje i tvoje djelo može biti zbilja Bogu na slavu, a na korist svima nama, miljenicima njegovim. Amen.